proglašavam sljedeće doktore znanosti i umjetnosti. U okviru nastavka obilježavanja 46. obljetnice Sveučilišta u Mostaru svečano je promovirano 27 doktora znanosti u Sveučilišnoj galeriji u kampusu Rodoč. Prorektor za znanost i razvoj Sveučilišta u Mostaru, profesor dr. znanosti Ivo Čolak, obratio se prisutnima i doktorandima te istaknuo kako su kročili u novi svijet samostalnog znanstvenog istraživanja. A mi smo ponosni što ste odlučili baš na našem sveučilištu, pošto velik broj vas koji ne radite na Sveučilištu u Mostaru, što ste odlučili upravo ovdje dostići jednu od najviših razina u svome znanstvenom i umjetničkom usavršavanju. No, znate i sami, ovo nikako nije kraj, nego početak ulaska u svijet samostalnog znanstvenog istraživanja, u kojem se svaki istraživač neprestano razvija i u budućnosti traži odgovore na brojne izazove. Postati doktorom ili doktoricom znanosti ili umjetnosti, vjerujem da je za vas i čast i radost, kao što je bila nekada u prošlosti i za nas. O vama ipak najviše govore vaša djela, u ovom slučaju vaš doktorski rad. Znanost se danas intenzivno razvija, kako u pogledu broja i rezultata znanstvenih istraživanja, tako i u stvaranju novih znanstvenih disciplina. Pored ostalog, svrha je sveučilišnog poslijediplomskog obrazovanja stvaranje odgovarajućih intelektualnih potencijala. Potencijala koji će sutra u različitim područjima djelovanja, dakle, oplemenjivati i vas, i pojedinca, ali i cijelu društvenu zajednicu i cijeli jedan narod. Svečanim činom doktori znanosti i umjetnosti prisegli su da će biti vjerni načelima znanstvenog istraživanja i boriti se za znanstvenu istinu, te da će u primjeni znanstvenih istraživanja rukovoditi samo dobrobiti svoga naroda i cijeloga čovečanstva. May I say, nothing is shy way. Oh no, not me. It's my way. Danas promoviranih 27 novih doktora znanosti dio su obitelji Sveučilišta u Mostaru, koje je do sada promoviralo ukupno njih 490. Ovaj značajan broj jasno svjedoči o kulturnoj ulozi sveučilišta ne samo u Bosni i Hercegovini, već i u širem regionalnom kontekstu. Sveučilište u Mostaru ne samo da pridonosi obrazovanju, već i aktivno potiče akademsku izvrsnost i znanstveno istraživanje.